Hvala Milane. Dobar dan, dobro jutro, srdačno vas pozdravljam. Mak je uvijek četvrtkom, kad je sjednica vlade. I otkad sam ministrica i otkad dolazim na mak, svake godine imamo neku situaciju sa tajmingom, pa tako i ove godine. Zato ću se ispričati čim vas pozdravim, ali tu je državni tajnik koji će ostati na većem dijelu ovog današnjeg programa. Srdačno vas pozdravljam, hvala na još jednom pozivu i još jednom na mogućnosti, kako volim reći, da na maku nekako utvrdimo svoje prolazno vrijeme vezano uz kulturne i kreativne industrije, vezano uz ovaj sektor s kojim se bavimo, a koji je zaista u zadnje dvije godine prošao možda i svoju najveću krizu. Pokušat ću nekako kratko u par minuta rekapitulirati gdje smo, što nas čeka, prisjetiti se možda podataka oko tog kontinuiranog rasta kulturnih i kreativnih industrija koji smo pratili negdje do 2019. do kraja 2019. čemu ste dali i kao kreativci i kao producenti i kao oni koji osmišljavaju zajedno s nama politike zaista ogroman doprinos. I onda se dogodila kriza koja nas je zatekla u tom trenutku jednog kontinuiranog rada, jedno razdoblje zaista velike neizvjesnosti. Podsjetila bih da smo u suradnji s udrugama, i tu posebno zahvaljujem i Hrvatskoj glazbenoj uniji i HDS ZAMP-u, reagirali brzo, stavili na raspolaganje jedan cijeli niz mjera kao odgovor na krizu, i to obuhvativši cjelokupni lanac vrijednosti od stvaralaštva, proizvodnje, distribucije, participacije. Osmislili smo i pokrenuli zapravo tri paketa mjera, od onih izravnih potpora umjetnicima, neovisnim profesionalcima, kredita kulturnim i kreativnim industrijama, našeg programa Jer svirati se mora, koji sada ulazi zapravo u svoju treću iteraciju, i ja vjerujem da ćemo iz ove krize s tim programom ostati i dalje u suradnji i poticati koncertni život, pogotovo u manjim sredinama. Ono što je bio veliki problem i što ostaje naš veliki problem, koji se posebno razotkrio u trenutku krize, je manjkavost našeg sustava potpore umjetnicima. Činjenica da je jedan ogroman broj umjetnika, a posebno u glazbi i posebno u onom dijelu koji ne pripada usko onoj klasičnoj glazbi, zapravo da se nalazi potpuno izvan sustava prepoznatog umjetničkog djelovanja. I jedan od naših ciljeva, ja se nadam i vjerujem da ćemo to do kraja ovog mandata uspjeti realizirati, jest vratiti se raspravi o Zakonu o umjetnicima i zaista tu manjkavost nepostojanja registra, nepostojanja sustava potpore koji bi obuhvatio sve one koji se samostalno bave umjetničkom djelatnošću, da ćemo ga ispraviti. Ono na što bi danas posebno stavila naglasak su dva segmenta našeg rada. Jedno je Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Više puta smo to komunicirali. Hrvatska je za sektor kulture osigurala preko 900 milijuna kuna bespovratnih sredstava, od čega 300 milijuna kuna za razvoj otpornog, kulturnog i kreativnog sektora. Jedan dio će otići prema medijima, prema sustavima provjere činjenica, registrima za transparentnu objavu vlasništva, financiranje medija, ali 250 milijuna namijenjeno je transformaciji i jačanju konkurentnosti kulturnih i kreativnih industrija, i to su sredstva za koja se nadamo da će svima vama, svima nama na izlasku iz ove zdravstvene krize, za koju se naravno nadamo i vjerujemo da će doći kraju
u neko dogledno vrijeme omogućiti da se vratimo na one željene i očekivane, odnosno ranije dostignute stope rasta. U suradnji sa udrugama, ponovo tu spominjem i Hrvatsku glazbenu uniju i HDZAMP, ovdje je i ravnateljica Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo, znači radit će se na kriterijima za te programe potpore i ja se nadam da će oni zaista doći do najvećeg broja dionika u kulturnom i kreativnom sektoru. Od našeg zadnjeg susreta uspjeli smo usvojiti i dva iznimno važna zakona za ovo područje. Jedno je Zakon o elektroničkim medijima u kojemu smo inzistirali na tome da se unesu odredbe koje će dodatno zaštititi i poticati hrvatske kulturne i kreativne industrije. Podsjetit ću da su se nakladnicima televizije uvele obveze, dodatne obveze vezano uz ulaganje u neovisnu produkciju, povećali smo kvote za domaću glazbu, obvezali smo streaming servise na ulaganje u nacionalnu proizvodnju. Jednako tako, dakle, unaprijedili smo i sustave odredbe koje se tiču sustava praćenja provedbe tog zakona i naravno Zakon o autorskom pravu i srodnim pravima, međutim to će biti tema i jednog posebnog panela i sutrašnjeg dana kao i uvijek na Maku. Bilo je tu puno očekivanja, puno interesa, puno zabrinutosti, puno lobiranja. Ja se nadam, odnosno čvrsto vjerujem, da smo postigli jedan balansirani tekst koji je uzeo u obzir sve potrebe i sve interese i koji će omogućiti novi zamašnjak razvoju kulturnih i kreativnih industrija u Hrvatskoj. Na kraju ja bih spomenula još jednu temu o kojoj će biti rasprave na Maku u suradnji sa Hrvatskim društvom skladatelja, Ekonomskim institutom. Naručeno istraživanje u utjecaju COVID pandemije na kulturne i kreativne industrije. Ovo istraživanje jako nam je važno u prvom redu da bismo vidjeli kakvi su učinci krize i da bismo sukladno tome postavili ciljeve i kriterije, između ostalog i za ovo financiranje iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti o kojemu sam govorila. Ja vjerujem da će i kolega Marčić i kolega Partl, ne znam koje još ovdje, će sudjelovati u tom panelu, detaljnije govoriti o prvim nalazima, odnosno preliminarnim nalazima ove studije. Ono što se vidi odmah na početku je da nam jedan od najvećih problema ostaje nedovoljna definiranost samog sektora, zbog čega vrlo često suho praćeni brojčani podaci ne daju pravu sliku. Međutim, ja vjerujem da će uz ispravne interpretacije onih stručnjaka koji poznaju specifičnosti pojedinih područja studija dati jako dobar pregled stanja. Ona će nas uputiti gdje je najvažnije ulagati kako bi se taj rast kulturnog i kreativnog sektora ponovo vratio na one predkrizne stope, ali će nas sasvim sigurno uputiti i što u ovom normativnom dijelu, posebno kada govorimo o definiciji područja, pa onda i definiciji pojedinih struka, možemo napraviti da bismo zapravo imali jednu cjelovitu i točnu sliku stvarnog doprinosa ovog sektora hrvatskoj ekonomiji. Ja se nadam i vjerujem da će rasprave kao i svake godine biti zanimljive. Onog drugog dijela Maka, Milane, druženja ove godine sigurno će biti malo manje, ali nadajmo se da će razum, ja bih rekla, naših građana, a vaše i naše publike nadvladati ove neke strahove, da ćemo povećati taj udio cijepljenih sugrađana, pa da ćemo onda se vratiti i organiziranju koncerata, glazbenih događanja i svih
manifestacija u izvedbenim umjetnostima na onaj način kako smo to poznavali prije pandemije. Mjere su u redu, poštivanje mjera je u redu, hibridni formati su u redu, ali mi znamo što nam svima nedostaje i evo, koji god doprinos svatko od nas može dati da se što prije vratimo onom starom, normalnom, mislim da nam je to zajednički interes. Hvala svima koji su u ovom pandemijskom vremenu nastavili raditi, stvarati. Hvala umjetnicima koji su slali poruke i optimizma i ohrabrenja, koji su nastavili stvarati u tim nemogućim uvjetima. Hvala svim predstavnicima udruga koji su zaista zajedno s nama posvećeno iz dana u dan tražili načine kako pomoći. Mi smo napravili puno, koliko god da smo napravili, nismo napravili dovoljno, toga smo svjesni jer je situacija teška, ali evo, nadajmo se da ćemo zajedničkim radom u vremenu koje je pred nama vratiti se u ono razdoblje u kojem smo bili prije ove krize. Hvala svima.